B5, to igram u zadnje vrijeme na skakač F3. To nije dobar potez. Zašto nije dobar potez? Iz razloga toga što ne radim ništa u biti oko razvoja za kontrolu centra. On sad skakač D2, da bi vjerojatno da bi igrao E4. Dobro, ja ću sad igrati ovaj potez A6. Jer je pita, ili E6, ajde E6 ću. Da on inzistira i dalje na tome, a ja ću inzistirati, pa da vidimo kako će izgledati. On će skakač E5, ja ću skakač D7, evo ga. Čudna igra. Čudna igra. Dobro, što da radim? Igra gips, beton, da tako kažem. Pa ću ja isto tako, ali ja ću to igrati. Da li da igram A5? On uzme, ja uzme, on uzme. On će mi to uzeti ovako. Igrati ću A5. A ne, ne mogu baš. Ne mogu baš da ću mi uzeti na A5, dobro. Ok, malo ćemo ipak onda zakočiti, pa ću igrati ovako. Mislim tu neke kombinacije, ali mogu bi izgubiti pješaka potpuno nepotrebno. Što mi se u zadnje vrijeme događa, pa ću to odgoditi. Da, znači on sad se preorijentirao da će doći tu. Pa nek dođe. Nek dođe. Ja ću provesti E5 prije nego li on. Vjerojatno. Tako, pa ništa, ja ću to ovako. Uopće me ne zabrinjava ništa tu pretjerano. Dobro, ja sam spreman ići u veliku rokadu. A da vidim gdje će on. A da vidim gdje će on. I sad ću igrati ovako. Ovako. Ako bi on to uzeo, pa ništa, ajde, uzmem to ovako. Nije greda, što bi neki rekli, nije greda. Nije nikakva greda. Da vidimo kako će on to sada, kako on to zamislio. Ima lovački par. To mu je nekakva prednost, recimo tako, ja ću to ovako. I sad ću to igrati E5. E5. Sad dajem možda čak i C4 ako bi on nešto puno tu petljario. Pa ili možda čak i uzmem. Čini se da ima malo problema sa razvojima ovog lovca, jer ja to prijetim uzeti gdje god on ide. Dobro. E sad. Sad kako to dalje? Ne mogu to, ne mogu to. Pa da ja to igram. Na F3, možda LF3, nisam siguran. Nisam siguran. Ali čini se da njemu ostaje dalje, on na ovo, pa ovo, valjda bi to morao uzeti.
Moram to. Jednostavno se vratim. Da vidimo kako će on to odigrati sada. Naime, na lovac F4, ja ću to ovdje F5. Te njemu je možda još najbolje da mi to uzme. Da, pa zanimljiva pozicija u svakom slučaju. A, daj mi ovog. Pa ajde da uzmem to. Pa da se vratim. Tu. Šta ako mi uzme ovoga, problem? Napravio sam si problem nepotrebno. Što moram to? I sada... Ne mogu to. Stisnuo me. Ajde, ja ću to ovako. Ako on to uzme, ja ću ga skakati na E5. Ali neće on. Opa. Vidi. Mislim da sam tu negdje oko kompenzacije, ali sad je naš odličan potez. Samo malo. Uf, gadno. Kako to? Aha. Pa dobro, da ću to izmijenjati ovako. Krago. Remi, nakon teške borbe, šta reći, odlično, ganjao me dobro, gnjavio me u stvari, stiskao, odlično igrao srednji dio partije, tu sam se, mislim da se malo ja tu izvukao, ali dobro,
Nema veze, idemo dalje, dobar igrač. Dobro da se vidi malo kako braniti poziciju. On je, mislim da možda u nekom je momentu vjerojatno bio dobiven. Nisam ja nigdje direktno vidio to, ali ovako, zanimljiva borba. Pozdrav i doviđenja.